Znači današnji dan, dan darivatelja, evo, zahvaljujemo svima koji su toliko humani i koji misle na druge i daruju krv. Kažem, u ovo današnje vrijeme koje je svima teško, gdje svako misli kako uopće preživjeti mjesec, kako krenuti dalje, koliko će ići gore plin, struja, voda ili nešto drugo, oni misle na druge. Oni misle kako pomoći nekom drugom i samo jednom dozom krvi koju daju već mogu spasiti tri života. I to je nešto što je jednostavno neponovljivo humano. Gradsko društvo Crvenog križa Rijeka sa općinom Viškovo, evo, ima jednu izvrsnu suradnju. Ovo što isto tako oni dodatno daju za darivatelje, pozdravljamo, zahvaljujemo se, jer nisu svi u mogućnosti dati toliko. Ovo je jedan nadstandard i jako smo zahvalni njima na tome. Drago mi je da smo danas imali priliku organizirati prijem za dobrovoljne darivatelje krvi sa područja općine Viškovo. Veseli nas brojka, znači zaista su tu darivatelji koji su dali nekoliko desetaka puta krv. Najveći broj darivanja je 75 i zaista svima se zahvaljujem u ime općine Viškovo, ali u ime svih onih koji su primili krv i kojima je na taj način spašen život. Ovo je jedan humani čin, plemeni čin i drago mi je da možemo prenositi ideju humanosti dalje, da možemo potaknuti i mlađe generacije da se uključe, jer znamo da je krv lijek i da je zapravo krv jedini lijek koji se ne može stvoriti umjetnim putem.